Zagrebačka knežija bila je domaćin još jednog u nizu trofeja Dinamo. Zaslužan za to domaćinstvo uvelike je bio Jakov Grcić, igrač Futsal Dinama, a u turnirskoj ulozi član sastava Cvjetno poliklinika Milojević. Ovdje sam počeo prvi korak na ovom igralištu i naravno da svaki put kad dođem ovdje, kad igram, da mi je to nešto prelijepo. Vraćaju se neke stare uspomene od prijašnjih dana kad je ovdje bio knežija kup. Ovom sad prilikom je to trofej Dinamo. Prije svega zahvalio bih se trofeju Dinamo što mi je omogućio da mogu napraviti ovo na svom kvartu. Volio bih da je bilo 12 ekipa seniorski, volio bih da se to možda došlo do brojke 16 do 20. Jer stvarno vidi ste ovdje predivnu ovu publiku da je se skupilo na finalu, polufinalu i na revijalnoj utakmici dosta puno. I ovdje knežija živi za mali nogomet, 5-1, 4-1, nije bitno, uvijek će doći popratiti zato što ovaj kvart ima tradiciju i jako dobrih haklera i svega što je dao gradu Zagrebu i naravno našoj državi u nekim natjecanjima. Upravo je Cvjetna poliklinika Milojević momčad koja je apsolutno dominirala turnirom na Knežiji. U finalnom dvoboju s 3-0 slavila je nad vrlo poznatim rivalima Playbox Mr. Jackom, te im tako uzvratila za poraz na Črnomercu. U finalu je mrežu dva puta zatresao Matošević te jednom Prgomet, što je bilo dovoljno za veliko slavlje poliklinike. A upravo u redove tog sastava otišle su i sve tri individualne nagrade. Najboljim igračem proglašen je Mihovil Prgomet, najbolji strijelac sa 8 zgoditaka bio je Željko Petrović, dok se najboljim vratarom pokazao mladi Karlo Maloševac. Svi se poznajemo i onda je najteže igrati kad jedni druge znamo. Mi smo bili malo spretniji i zaslužili tu pobjedu danas. Poliklinika Milojević, Playbox, poznati znanci, prije svega momčati Playboxa bi čestitao na fair i korektnoj borbi. Još su mladi, pred njima još dosta turnira i nadam se da će ih osvajati. Prošli trofej Dinamo na Črnomercu prije tjedan dana, tjedan i nešto smo izgubili od njih. Bilo nas je danas malo, ali smo ostavili glave i rekli da pošto potom moramo pobijediti. Mislim da smo danas pokazali da smo kvalitetni, ne možda u svim segmentima, ali da smo odradili bolju utakmicu od njih. Još jednom čestitamo protivnici. Turnir je standardno jak i svi trofeji Dinamo turniri su pokazali to. Uvijek se skupi 5-6 jakih ekipa, što je u Zagrebu i realnost. Imamo stvarno kvalitetnih ekipa. Mi smo danas imali sreće, evo, revanširali se ekipi Playboxa koja nas je dobila na Črnomercu. Evo, na najljepši način smo im se osvetili. Prvo bih htio čestitati protivnicima na odličnoj utakmici. Znamo se, znamo da će biti teška utakmica s njima. Vjerojatno i oni znaju da će biti teška s nama, ali ništa, mislim da je na iskustvo su nas pobjedili i moram im čestitati. Tvrda, teška tega kao što smo očekivali. To su nam stari znanci, treniramo s njima u klubu i znali smo da će biti takva tekma, ali žao mi zbog ovog rezultata, mislim da nije takav rezultat trebao biti. Ali šta je tu, iz grešaka se uči, idemo dalje turnira osvajati. Tako. Naravno, mislim da prošle godine smo završili drugi, ali mislim da možemo ići na to prvo mjesto, da će napast ćemo ga, na Dugave ćemo se prijaviti. Jedva čekamo taj turnir i ništa. Nadam se da ćemo što bolje proći. Sviđa mi se ambijent, dosta je ljudi i super atmosfera. Sve u svemu baš zadovoljan sam s turnirom. U borbi za treće mjesto sretnijima i spretnijima nakon izvođenja šesteraca pokazala se momčad kafe bara Lila, dok su se osvajači trofeja Dinamo Petrinja iz Meteora Futsala morali zadovoljiti četvrtim mjestom. Konkurencija je itekako velika. Tko će osigurati svoje mjesto na šalati? Saznat ćemo nakon preostala dva turnira, onima u Slavonskom Brodu i Dugavama.